srede njaci, danas na redu domaća životinja koje se zovu ovce. Sam ja posjetila jednu ovčaru u kojoj stanuje 150 ovaca. I snimit ću vam kako ovce izgledaju na ispaši. Ovca je četveronožna životinja, tijelo je prekriveno vunom. Biljojed je i preživač. Mužjak se zove ovan, a ženka ovca. Muški mladunac janje, a ženski janjica. I sada ovce idu u ispašu. Ovce se hrane sjenom. Ovdje imamo pripremljeno sjeno.